Dobar večer, dragi gosti, prijatelji i ljubitelji glazbe. I ove godine smo se okupili na tradicionalnom 122. ljetnom koncertu kojeg organizira Narodna glazba Vela Luka. Na samom početku će nam se kratko obratiti predsjednik Narodne glazbe Vela Luka, gospodin Vinko Šeparović. Dobar večer, drage moje Luške, Lučani i dragi gosti. Dobrodošli na ovaj humanitarni koncert Narodne glazbe Vela Luka. Na početku bih pozdravio našeg načelnika, gospodina Tonka Bugin Bakana, donačelnika Zorana Manestra i našeg župnika Doantu Burića. Sto dvadeset i dva godišnja. Meni se čini da je to malo puno, ali ljudi moji, kako za koga? Onava je što starija, to boja. Kako pršut, oni pršek. Zato se sada svi skupa na trenutak malo pustimo i prepustimo vedrim notama i muziciranju naših muzikantica i muzikanata. Pod dirigentskom palicom Marka Prižbića. Hvala. Prije no što nam zasviraju prvi taktovi večerašnjeg koncerta, recimo par riječi o našoj narodnoj glazbi. Inače, najstarijem kulturno-umjetničkom društvu u našem mjestu, osnovanom daleke 1893. godine. Društvo se razvilo iz ljubavi za muzikom i pjesmom, ali iz duboke potrebe Velolučana da se iz ondašnje zaostalosti izađe na put svekolikog napretka. Danas broji oko 40 aktivnih članova, na čelu kojih je voditelj i dirigent Marko Prižbić. Ono što posebno veseli je činjenica da i sa vremenim odlaskom starih generacija u narodnu glazbu dolaze i mlađe generacije, pa bismo večeras posebno željeli predstaviti naša dva najmlađa člana. To su Luka Farčić i Danko Stipković, učenici osnovne glazbene škole Vela Luka u klasi profesora Gabriela Kovića. Nadam se da ste se ugodno smjestili i da možemo započeti s onim zbog čega smo večeras tu. U prvom dijelu koncerta poslušat ćemo Veliki puhački orkestar Narodne glazbe Vela Luka pod dirigentskom palicom gospodina Marka Prižmića. Puhački orkestar će nam izvesti sljedeće skladbe: Koračnicu Radetski marš, te skladbe Ružo moja, Otočanka i Proplakaće zora. Thank you.
Thank you.
prvog dijela večerašnjeg koncerta u kojem nas je zabavljao Bohački orkestar, na red dolazi Big Band. Veliki plesni orkestar osnovan je 80-ih godina u okviru društva, a sve s ciljem osuvremenjivanja repertoara glazbe i proširenja djelotvornosti orkestra. Big Band je samostalno održao oko 19 koncerata, a od toga bismo posebno izdvojili 3 nastupa u koncertnoj dvorani Vatroslava Lisinskog. Stoga poslušajmo kako zvuči kad nam Big Band zasvira skladbe St. Louis Blues i In the Mood.
Što krenemo u treći dio repertoara, htjeli bismo reći i par riječi o karakteru večerašnjeg koncerta. Koncert je naime humanitarnog karaktera. Organizira ga udruga Korčulansko Pelješko srce. Prikupljenim sredstvima omogućit će se nabavka najsuvremenijeg ultrazvuka srca za dijagnostiku i prevenciju bolesti srca, koji će biti doniran Domu zdravlja Korčula. Zahvaljujemo svima vama koji ste kupili ulaznice i time podržali ovu plemenitu akciju, kao i Hrvatskom društvu skladatelja koji je sponzorirao večerašnji koncert. Sa
Sada na pozornicu dolazi trio Octopus u sastavu. Marko Prižmić na klavijaturama, Mate Teo Carić na saksofonu, Ivo Rubeša na bubnjevima, a na bas gitari im se večeras pridružuje i Ante Borovina. Izvode nam sljedeće skladbe: I Can't Stop Loving You, Summertime i Song for a Guy. Ja nemam baš običaj puno govoriti, bar na pozornici. Ali prvu pjesmu ćemo posvetiti ću na uspomenu na moju nedavno preminulu punicu, Lidiju Kurtin Miletić, ili ovdje reći Šare. Znači, specijalno za Lidiju.
Thank you.
U završnom dijelu koncerta ponovo ćemo poslušati Puhački orkestar narodne glazbe Vela Luka pod vodstvom Marka Prižmića. Ove godine, kao i prošle, svojim dolaskom su nas počastili i naši dragi gosti glazbenici. Ante Marinović na tenoru. Mate Teo Carić na saksofonu. Gabriel Tomić na klarinetu. Te gosti iz Nizozemske, Mirej Hilbing na flauti. I njen sin Jim Passage na udaraljkama. Uživamo u taktovima sljedećih skladbi. Koračnica San Lorenzo, Mexico Life, Italo Hit, Smoke on the Water i za kraj James Bond Team. Thank you.
Thank you.
I do samog kraja ovogodišnjeg koncerta. Nadam se da ste i ove godine uživali u onome što je Narodna glazba pripremila za vas. Zahvaljujemo svima vama koji ste svojim dolaskom uveličali ovaj koncert. Hvala i svima onima koji su svojim angažmanom na bilo kakav način pomogli da se ovaj koncert održi. Na kraju moramo se svi zajedno zahvaliti i našim muzikantima Narodne glazbe Vela Luka koji su nas još jednom počastili i uveselili svojim nastupom. Večeri i laku noć. Thank you.
proces.